Kasper, dobrodušan duh. Neki ljudi vjeruju u duhove, a neki drugi ljudi ne vjeruju. Ako vjerujete u duhove, ovo je priča o duhu. Ako ne vjerujete u njih, pa samo za zabavu, ovo je ipak priča o duhu. Zvao se Kasper i bio je najneobičniji duh koji je ikada postojao. Ili nije postojao, ovisno o tome vjerujete li u duhove. Svake noći, kad otkuca ponoć, njegova braća i sestre veselo bi izmigoljili van kako bi plašili cijelo susjedstvo. Kasper, on je više volio ostati doma i ne plašiti ljude. To vam dokazuje koliko je bio neobičan. Probudi se, Kasper, vrijeme je da strašimo ljude. Kasper jednostavno ne voli strašiti ljude. Jest da to zvuči šašavo, ali više se volio sprijateljiti s ljudima. Ovo traje već vjekovima. Kasper to jednostavno više nije mogao podnositi. Zato je Kasper odlučio otići od kuće, potražiti mjesto gdje će moći zaboraviti da je duh i sprijateljiti se s cijelim svijetom. Dobro jutro, prijatelju. Zdravo! Zdravo! Dečki. Zdravo, kokice.
nema smisla. Ja sam običan, strašni, stari duh. Zdravo! Zdravo. Zdravo. Ja sam Bonnie. Ja se zovem Johnny, a ti? Moje je ime... Zovem se... Kasper. Želiš li se igrati s nama? Mene pitate? Želite se... sa mnom, mislim... igrati? Mama, ovo je naš novi prijatelj Kasper. Zdravo. Neka netko ukloni tog duha. Ne približavaj nam se. Idi doma. Idi tamo kamo spadaš. Reci majci da sam došao po novac za hipoteku. Duh! Kuća je opsjednuta, zadržite si hipoteku! Nikad neću biti ništa drugo osim strašnog starog duha bez jednog prijatelja. Pa ako ste osoba koja vjeruje u duhove, ovako vam je to bilo. Ako pak ne vjerujete u priče o duhovima, pa ipak se to ovako dogodilo.